Dragi gledaoci, dobar dan vam želim. Danas će u našoj zemlji biti uglavnom oblačno vrijeme. U višim dijelovima očekuje se i snijeg. Vjetar slab do umjeren većinom zapadnog i sjeverozapadnog smjera. Jutro ćemo u istočnim i centralnim dijelovima Bosne započeti uz maglovito vrijeme. Tokom dana jače na oblačenje sa zapada moglo bi donijeti slabiju kišu širom regije. Temperatura zraka će se kretati od najviše 9 u Goraždu do najniže 7 u Sarajevu te Travniku. U Sembjeri i Posavini danas uglavnom pretežno oblačno vrijeme. Jutarnja vrijednost zraka će iznositi oko minus 1 stepen, dok će dnevni maksimum ići najviše do 7 stepeni u Doboju. U ostatku gradova ove regije samo stepen niža. Slična vremenska slika i na zapadu i sjeverozapadu Bosne. Većinu dana biće prisutna magla, a povećana oblačnost krajem dana mogla bi donijeti pljuskove u gotovo sve gradove. Naredni dana kišovito, ali u znatni porast temperature zraka. Današnji dnevni maksimum će se kretati između 6 i 8 stepeni. Maglovito te oblačno vrijeme danas se prognozira i na jugu naše zemlje. Tokom dana moguće su i slabije padavine, pa svakako nigdje ne krećete bez kišobrana. Najtopliji grad kako u ovoj regiji, tako u cijeloj našoj zemlji biće Neum sa 14 stepeni. Zatim Trebinje sa 13, te Međugorje Mostar sa 12 stepeni. I dok će se naredna dva dana u Dubrovniku nastaviti uglavnom sunčano vrijeme, u ostalim gradovima u susjednoj Hrvatskoj od sutra možemo očekivati destabilizaciju vremenskih prilika. U Srbiji će danas biti suho vrijeme, uz povećanu na oblaku. Kiša bi sutra mogla zahvatiti samo Novi Sad. Od gradova iz okruženja izdvajamo Skoplje, gdje će stanovnici naredna dva dana uživati u stabilnoj vremenskoj slici. Toliko o vremenskim prilikama. Hvala vam na pažnji, ostanite uz program UBN televizije.